Hrvatski predsjednik Boris Tadić proteklog je tjedna po drugi put u mjesec dana posjetio Hrvatsku. I dok neki u tome vide zatopljenje odnosa između dviju zemalja, drugi pak smatraju kako se u pozadini kriju pritisci Europske unije. Stoga smo upitali sugrađane koji su motivi njegova dolaska. Mislim da se radi o nastojanju predsjednika da ponovno približi dvije zemlje, ali ne bi se čudila da je pritisak Europske unije u pitanju isto tako. Mislim da su motivi da se pomire i da krene jedan put to gospodarstvo mislim da se može trgovati između sebe i to. Inače, teško je ovak da se svađi i to, i od toga nema ništa. Odnosi se u svakom slučaju trebaju popraviti, međutim ovo je više u interesu Srbije ovako pomirenje, obzirom da mi idemo prema Europskoj uniji, a Srbija još uvijek ne. Oni moraju svu dokumentaciju, a kako smo mi to sve njima lijepo obećali, oni svakako će od toga imati puno više koristi nego mi. A drugo, sigurno da oni žele veliki problem izbjeglica koji su u Srbiji riješiti na način da Hrvatska ih primi nazad, da ih financira ili da financira gradnju kod njih. Znači da na taj način oni opet smanje svoje troškove i na neki način riješe dosta velik problem koji se kod njih javlja. Lijepo je da se mirimo, narod se mora miriti. A sad što su predsjednici, vidimo da pjevači odlaze, da svi ostali kulturnjaci odjednom odlaze svi za Srbiju, oni zbog profita, privrednici su već prije, onda je u redu da se i predsjednici mire. Mislim da bi se trebale pomiriti, a da li je on došao sa svojom iskrenom nakanom ili sa pritiskom Unije, ne znam, nadam se da je ipak došao sa iskrenim namjerama, ne sa onom figom u džepu. Motiv od Tadića je to da iskoristi Hrvatsku, da se priključi čim u rep Europi. On nema druge izlaza u Europsku zajednicu, kad su svi bili najveći lopovi, izdajice i sve su nam pokrajali se god mogli. Evo, iskreno rečeno, to je po meni poprilično dobro. Pod broj 1, zato što više taj bivša Jugoslavija i sve to ostalo, jednostavno rat se treba zaboraviti, prošlo je 19 godina od toga, tako da mislim da bi bilo u redu da već počnu ti odnosi biti na nekakvoj normalnoj razini, da više nema nekakve mržnje i takvih ostalih stvara. Motivi su vjerojatno nekakvo pomirenje i uspostava suradnje i ovih gospodarskih odnosa i to, jednostavno rat je gotov davno i to je to. Znači, smatrate da bi se zbilja trebali popraviti odnosi dvije zemalja? Pa dobro, u interesu i Hrvatske i Srbije da se odnosi uspostave, da normalno u regiji bude, međutim, inače politika međunarodne zajednice prema Hrvatskoj i nije poštena i nije u redu i smatram da pritisci na Hrvatsku koji se rade i to da su samo klica možda novih sukoba danas, sutra i tako dalje. Ja uvijek smatram da se moraju dvije strane pomiriti i da kad tada, ako ne dođe sad, da će doći ne znam, za idući 5-10 godina do suživota, do nekoga mira, do razgovora, što je logički da ne možeš biti sa jednom zemljom pored koje si, znači graničite, neposredno da ćeš biti u zavađenim odnosima. A što se tiče Tadića, to je za njega veći plus nego za Hrvatsku, ali logički za Hrvatsku je plus. Normalna stvar da ne možeš na ratne sjekire, ali onaj koji neka izgubija svoga, to je malo teže mu shvatiti.